Hospital Days konferencija u organizaciji IN2 grupe ove godine u Hipocentru okupila više od 700 domaćih i regionalnih stručnjaka za zdravstvo, informatiku, osiguranje i farmaciju. Tijekom 2 dana trajanja poslovno-tehnološke konferencije, stručnjaci iz svijeta i regije imali su priliku predstaviti nove trendove i raspravljati o aktualnim pitanjima iz područja zdravstvene i IT industrije. Ovogodišnje vruće teme bile su među ostalim sanacija bolnica, održivost bolničkih sustava i kvaliteta bolnica, ali i nove tehnologije u zdravstvu. We're focusing on initiatives that are going to improve patient outcomes, reduce overall cost structures for hospitals, and also looking at different programs to help manage population health. We have the capability of providing solutions and technology that will advance healthcare to the next level. It seems like there's a lot of challenges here that are very similar to the U.S. marketplace. So it's a great time to have new technology and new solutions being introduced to improve patient outcome. Aktualne teme kontinuirane medicinske edukacije i uloge farmaceutske industrije u transparentnom financiranju komentirao je pomoćnik ministra zdravlja. Danas smo razgovarali o poboljšanju i boljem definiranju odnosa između proizvođača opreme i farmaceutske industrije s jedne strane te zdravstvenih radnika, odnosno liječnica i farmaceuta sa druge strane. Ti odnosi se u ovom trenutku nisu dobro definirani i postoje određene sive zone koje mogu postati problem eventualnog sukoba interesa ili nekog možebitnog prekršaja, tako da to pitanje treba dodatno regulirati. Ministar zdravlja Siniša Varga u svom je izlaganju govorio o reformi bolničkog sustava, koja bi trebala doprinijeti efikasnijoj i održivoj zdravstvenoj skrbi. Evo, strukturni fondovi Europske unije će biti prvenstveno namijenjeni za informatizaciju u zdravstvu i za podizanje tehnološke razine hrvatskog zdravstva. U konačnici sve to za korist naših pacijenata koji koriste naše usluge, da je dobi tu uslugu i pravodobno i da je dobi visoku kvalitetu i konačno se ono što sam napomenuo i ravnateljima bolnica i doktorima i medicinskim sestrama, da mora se podići i razina ljubaznosti prema pacijentima, tako da bude cjelovita jedna kompletna usluga koja je inače i prepoznata u svijetu. Hrvatsko zdravstvo daje vrlo dobre rezultate, ali je kao turistička zemlja moramo biti i ljubazni i bolje se obnašati prema pacijentima. Tijekom okruglog stola na temu može li bolnica poslovati bez gubitaka, naveden je pozitivan primjer klinike za ortopediju Lovran, čiji ravnatelj Branko Šestan ima jednostavan recept za održivo poslovanje. Prvo što je učinjeno, jedan ključni moment je bilo da se riješi javna nabava, a druga stvar je, ono što se sada, jučer sam upravo čuo, da se to sad zove in-house. Mi smo to spontano počeli provoditi prije 8 godina, da su ljudi, su zaposlenici odlazili, to je prirodni odljev je u mirovinu, a nismo nikoga zapošljavali. Komentirajući okrugli stol kako je biti liječnik u Hrvatskoj, predsjednik Hrvatske udruge bolničkih liječnika upozorio je na odljev mozgova koji nam predstoji ukoliko se uvjeti rada za liječnike ne poboljšaju. Organizirana društva su prepoznali izvrsnu priliku u Hrvatskoj da ljude koje je Hrvatska država educirala i u koje je uložila milijune kuna praktički zabadava dobiju svoj sustav, a oni će u tom sustavu stvarati dodatnu vrijednost tog sustava, a Hrvatska gubi na svim poljima, od ekonomskog pa nadalje. Kombinacija kvalitetnog sadržaja, zanimljivih tema i izvrsnih predavača te neformalnog druženja oduševila je i u ovom izdanju Hospital Days konferencije. It's a beautiful place and
It was really, truly blessing to be a part of this event and really happy to be sponsoring Samsung at this event. It's very interesting and I think it has a potential to be a regional conference. The exchange of knowledge is very valuable for us. Moram reći da mi se jako sviđa, super predavači. Uživao sam jučer ujutro kad sam iskustva iz različitih bolnica slušao, tako da moram samo pohvaliti. Ne vidim da itko tko je bio prošle godine, barem iz mojega kruga, da nije došao ove godine. Čak mi se čini u stvari da je više ljudi. Organizacija vam je savršena, teme su odlične i koliko sam ja ovak jučer malo komunicirala sa kolegama, pa to je u biti, ako se ne varam, jedina konferencija koja okuplja menadžment u zdravstvu treba. Više od 700 posjetitelja pratilo je ovogodišnju, treću Hospital Days konferenciju s 9 tematskih blokova, okruglih stolova i radionica. Vodeći stručnjaci iz javnog i privatnog sektora razmijenili su znanja o poslovanju i aktualnim pitanjima zdravstvene industrije, pa smo sigurni da se vidimo i dogodine na 4. Hospital Days konferenciji. Želim svima sretan put kući i nadam se da se vidimo iduće godine. Hvala vam lijepo.